11 mjesta, ali mislim da je 9 mjesta da su popunjene kompletno, a da se ne zna ko će igrati tu špicu. U špici imamo 4-5 kandidata, šta će se izabrati, da li će točno tako vidjeti i taj desni prednji je otvoren. Božo, ja sam malo mlađi, puno mlađi kolega, sportski novinar i pokušat ću, zato što ste vi govorili na makedonskom, ja ću malo pokušati na hrvatskom. Zanima me što kod vas bude reći bijelo-crvena polja Hrvatska na dresu Sjete me da ja volim te. Igrajte za nju, našu voljenu. Nek jače kuca to, srce vatreno. Bravo, Petrica iz hrvatskoga, iz poezije, fina pjesmica. A da, Hrvatska je i postigla taj uspjeh u Rusiji na jednom probuženom rodoljublju, domovina, Hrvatska konačno suverena, prava, samostalna, i to je ujedinilo sve te snage i složila se jedna dobra generacija. I naravno, znate vi da u nogometu treba imati puno pomoći bogine sreće, i to smo imali, jer par puta smo prolazili na penale, na primjer, to je uvijek lutrija, ne znaš ko će biti bolji, i tako smo došli od tih uspjeha. Međutim, sad je to vrijeme prošlo. Sad samo dolazi do izražaja rad i kvaliteta. A mislim da sad imamo tu kvalitetu, da imamo možda jedan od najboljih veznih redova na svijetu. Vas dvojica ste sportski novinari, komentatori, pa dobro znate da takvu trojku malo koji ima u sredini. Dakle, Luka Modrić, Kovačić iz Chelsea i Marcelo Brozović iz Intera. Super vezna linija, fenomenalna. Jedino je opasno što sa dva od ta trojice, dakle Modrić i Brozović, su apsolutno nezamjenjivi.